Na Marsovom polju u Puli jučer je održano natjecanje u jednom od najatraktivnijih sportova na svijetu. Radi se o konjičkom turniru u preskakanju prepona, drugom kolu Istra Kup organiziranom s ciljem da se djeci koja se bave jahanjem na području Istre osigura dovoljan broj turnira. Natjecatelji se na ovom turniru takmiče u nekoliko kategorija. Natjecanje je rangirano po visinama prepona. Visine idu od 60 do 80, 90 metar i 1,10 m. U svijetu naravno da postoje i još više visine, postoje od 1,20 m pa do 1,80 m i dalje. Uglavnom, zašto do 1,10 m? Zato što mi, nažalost, u Istri nemamo dovoljno adekvatnih terena da bi mogli organizirati utakmice više od 1,10 m. U Istri ima 12 klubova unutar Konjičkog saveza, među kojima se neki izdvajaju po rezultatima. Konjički klub Astra iz Labina ima jako puno takmičara koji su uspješni, Konjički klub Medulin ima takmičare koji su uspješni, ali to je jako teško reći zato što vi u svakoj kategoriji imate dijete koje je osvojilo prvo mjesto, ali mislim da po rezultatima od prošlogodišnje kupa da je to nekako Konjički klub Astra, Konjički klub Filipos, Konjički klub Equitim i Konjički klub Medulin. Mislim da oni imaju nekako najviše rezultata. Za sudjelovanje na natjecanju potrebno je značajno iskustvo. Ja sam jahala nekih 4-5 godina prije nego sam krenula na natjecanje, ali nisam ispočetka jahala sportski, nego sam u početku rekreativno turistički i onda kasnije sam se usmjerila jer nije baš isti način jahanja kad se jaše sportski ili kad se jaše ovako rekreativno. Hrvatska u Europi prednjači u endurance disciplinama. Naš uspjeh počeo je više nekako od entuzijazma i želje i volje, znači rada sa konjima i druženja malo. I to je tako počelo i onda kako smo stasali više i više, počelo se više mladih dolaziti, trenirati, jahati i natjecati se. Hrvatska kao Hrvatska u ovom dijelu Europe može se reći i pohvaliti se, možemo da prednjačimo u odnosu na ostale zemlje. I dosta je naših natjecatelja po europskim prvenstvima, da ne govorimo Balkanijade, svjetsko prvenstvo i tako dalje. Na natjecanje se prijavilo oko 70 takmičara.